Uloga i dizajn kuhinje posljednjih se godina mijenjaju. S obzirom na to da je u današnjem domu ona često dio otvorenog prostora, mora se uklapati s ostatkom. Zato ova kombinacija drva i antracit sive boje može biti idealna upravo za takve interijere. A neutralan dizajn skriva mnoštvo mogućnosti. Visoki elementi sa ugrađenim sustavom nosača i polica zauzimaju relativno malo prostora, a nude puno skladišnih mogućnosti. Jedan ovakav element bit će sasvim dostatna zamjena za smočnicu. Rasvjeta je vrlo važna u kuhinji, pogotovo ako ona, što je u današnje vrijeme čest slučaj, nema izvor prirodne svjetlosti. U ovoj je kuhinji rasvjeta integrirana u elemente, što je dodatan dizajnerski detalj. Napredna tehnologija nam omogućuje da elemente otvaramo i zatvaramo jednostavnim dodirom. Na taj način ćemo izbjeći mrlje od prstiju na visokosjajnim površinama. U posljednjih godinu dana na tržištu su sve češće nape ugrađene u ploču za kuhanje. Zbog njih je jednostavnije da ploča za kuhanje bude dio trendovskog otoka, a instalacije takvih napa su jednostavne. Osobe nižeg i srednjeg rasta posebno će oduševiti podizni, odnosno poznati kao lift sistem elemenata, koji je jedan od boljih izuma za kuhinju, jer su na taj način iskoristivi i dostupni i najviši elementi u kuhinji. Kuhinjske ladice često znaju skrivati razne prilagodljive organizatore, ali jedan bi vas detalj mogao oduševiti. Još jedno od odličnih rješenja u kuhinji je i ova praktična vaga, koja umjesto da zauzima policu ili prijeko potrebnu radnu površinu, može stajati u vašoj ladici, a svojom prilagodljivom veličinom može odgovarati većini kuhinskih elemenata. Kuhinju često zamišljamo kao klasični sustav police elemenata, a kako dobiti dodatni prostor ili iskoristiti kut često zna predstavljati problem. No to smo riješili ovakvim praktičnim višenamjenskim elementom koji nam se otkriva jednostavnim pritiskom na gumb. Kao što smo već rekli, praktične i neutralne, tako da se mogu uklopiti u svaki otvoreni prostor. Složit ćete se, ove kuhinje samo čekaju vrhunskog kuhara ili kuharicu da im svojim umijećem daju završni dodir. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.